povezano sa ovim mirom, stabilnošću, ugodom koju čovjek osjeća u ovom dijelu Hrvatske, u ovom gradu, u Sloveniji, u jednoj skoro pa harmoniji u koju je grad Samobor zapao u pozitivnom smislu riječi u zadnje vrijeme. I bilo bi jako dobro da Samobor i drugi gradovi, druge sredine u Hrvatskoj, pa najbolje rečeno svaka sredina u Hrvatskoj tamo i ostane. Ovaj proračun od 100 milijuna eura koji ste ovdje više puta ponosno istaknuli je jako ozbiljan novac za grad od jedva 40 ili 40 tisuća ljudi. To je proračun razine Dubrovačkog bez turizma. I to je velika stvar. Dakle, to je novac koji se uz dužno poštovanje prema turističkoj privredi, gospodarstvu, prema zaradi i ulaganju u turizam, ovo je novac koji se zarađuje malo, ajde, da mi nitko ne zamjeri, kompleksnije. I kada bi bilo više takvih sredina u Hrvatskoj, jasno je, zaključak je potpuno jasan, da bi zemlja bila jača, zemlje koji proizvode, koji imaju nekakvu tehnologiju, koje, dakle, do zarade, i to velike zarade, dolaze na malo kompliciraniji način, to su jače zemlje. Turizam, kojem smo se malo previše odali, koji nas je možda i zatekao, je krasna stvar, ali biti previše ovisan o njemu je jednostavno rečeno riskantno. Ovo su proračuni, dakle, na razini onih najvećih proračuna koje ostvaruju gradovi gdje se živi od jedne vrste potpuno legalne, ali ipak rente.